Dobar večer iz studija Glas Amerike, ja sam Ivica Puljić. Svim građanima Republike Hrvatske odavde iz Vašingtona čestitamo Dan pobjede, Dan domovinske zahvalnosti te 15. obljetnicu vojno-redarstvene akcije Oluje. Dok gledamo arhivske snimke oslobađanja kninskog područja, da kažemo da je hrvatska premijerka Jadranka Kosor danas u Kninu pozvala građane da proslave Dan pobjede i domovinske zahvalnosti. Gradit će Hrvatsku kao zemlju slobode i demokracije, mira, tolerancije, solidarnosti i prosperiteta za svakog hrvatskog građanina bez obzira na njegovu vjeru ili političko opredjeljenje. Hrvatski predsjednik, vrhovni zapovjednik oružanih snaga Ivo Josipović naglasio kako je u vojnom smislu akcija Oluja provedena po svim pravilima ratovanja, poštujući međunarodne konvencije, te zbog toga treba odati priznanje svima onima koji su je planirali i koji su u njoj časno sudjelovali pod vodstvom prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana. Na desetke milijuna Amerikanaca ovih dana ponajviše muče strahovite vrućine, od Teksasa do Vašingtona. U Georgiji je problem što školski autobusi nemaju klima uređaje. Rješenje, djeca moraju imati bocu vode sa sobom, a prozori na autobusu će biti otvoreni. Naravno, logično pitanje, pa zašto su škole počele tako rano raditi u ljeto? U području juga i srednjeg zapada do sada je od vrućine umrlo 13 ljudi. U Memphisu, gdje je zabilježeno oko 40 stupnjeva, posljednja žrtva bio je čovjek koji kosio travu. Vatrogasci idu od vrata do vrata upozoravajući ljude da se paze i ne izlažu riziku. U Chicagu je ustanovljeno da je 7 psića uginulo od vrućine tijekom zračnog prijevoza. Kako se rashladiti ako nemate klima uređaj? Evo nekoliko prijedloga. Evo ovako. Ili u centrima za hlađenje, gdje ih ima naravno. No nisu samo vrućine problem, vlažnost zraka je dodatni element. Možete zamisliti život na 36 stupnjeva, skoro svaki dan, uz vlažnost zraka od 80%. E to je ta razlika između Amerike i Europe, u korist Europe dakako. Nemaju samo Amerikanci problema s vremenom. Naprosto iz svih dijelova svijeta stižu informacije o poplavama, klizištima, požarima. Od poplava u Kini do požara u Rusiji, snažnog vjetra u Australiji do toplotnog udara u Americi. Majka priroda nas dobro muči ovih dana. U Pakistanu su poplave naprosto progutale cijela sela, ubivši 1500 ljudi. U Kini su kiše uzrokovale najgore poplave u posljednjih 10 godina. Rusija plaća visoku cijenu zbog suše i visokih temperatura. Požari haraju zemljom. Rusija je treći svjetski izvoznik pšenice. Ova suša će smanjiti žetvu za 25%, možda će i prepoloviti, kažu stručnjaci. Posljedica je poskupljenje pšenice na svjetskom tržištu za čitavih 50% samo od početka lipnja. Cijene žita idu gore, s cijenama hrane zasigurno će biti isto. Što se to događa? Je li se ovo samo slučajnost da cijeli svijet istovremeno ima problema s vremenom? Ili je riječ o upozorenju o katastrofalnim klimatskim promjenama? Američka uprava za atmosferu i oceane prati zbivanja, njihova je poruka, već 3 desetljeća zemlja se zagrijava, a posljednjih 20 godina bilo je najtoplije u povijesti mjerenja. Čak i da su temperature umjerenije, imali bi ekstremno vrijeme. Ono što ćemo vidjeti tijekom klimatskih promjena bit će češće vremenske promjene. One mogu biti još više uz teške vremenske nepogode. To je ono što ćemo doista imati tijekom klimatskih promjena. Stručnjaci upozoravaju i ukazuju na 3 ključna pokazatelja. Broj gladnih ljudi na svijetu, cijene žita i na broj nestabilnih država. Sva 3 pokazatelja mogu biti izravna posljedica vremenskih neprilika. To su bile naše današnje teme. Mnoga vam hvala. Naravno, još jednom čestitamo Dan pobjede i Dan zahvalnosti svim građanima Hrvatske. Mi se vidimo ponovno sutra. Doviđenja.